A skupina Hrvatsko-izraelskog prijateljstva, parlamentarna skupina, imala je 11. sjednicu u ovom sazivu sa veleposlanikom Izraela, koji nam je prezentirao stanje, što se dogodilo, dakle, iz izraelske perspektive od samog početka 7.10. do stanja i perspektiva danas. Situaciju vam ne trebamo objašnjavati, ona je izrazito loša. Ono čega smo se dotaknuli, što je malo zanimljivo i medijima kao jedna autorefleksija, je o tome kakve mi uopće informacije imamo i tko su ljudi koji se prezentiraju kao eksperti, analitičari i stručnjaci za to područje. Jako je važno kod ovakvih situacija čitati primarne izvore, primarne tekstove. Dakle, naš profesor i ajde, usudio bi se reći, možda najveći stručnjak trenutno za to područje u Hrvatskoj, Boris Havel, on je jedan od tih koji znaju i hebrejski i čita arapski, je govorio o tome kako ga je iznenadilo da čak i neki izraelski intelektualci nisu pročitali povelju Hamasa. A vi morate vidjeti što jedna organizacija deklarira u svojim programskim načelima sama o sebi, o svojim vrijednostima i ciljevima, da biste uopće mogli interpretirati cijelu situaciju. Dakle, nalazimo se u jednoj kakofoniji gdje se puno stvari govori iz neznanja, puno stvari iz nekakve inercije, a očito su s raznih strana na medijskom prostoru nekakvi ljudi koji su plaćeni da zastupaju jednu ili drugu stranu. Dakle, iz naše perspektive sada je najvažnije razlučiti sve to skupa. Isto tako, iznesena su i iskustva direktna Hrvatska iz rata 93. i 94. o čemu se malo, nažalost, govorilo i u Hrvatskoj, a to su zločini islamističkih ratnika i najviše iz arapskih zemalja, koji su se tada kolokvijalno nazivali muđahedinima, koji su izvršili brojne zločine, prije svega u središnjoj Bosni, nad Hrvatima i zarobljenim vojnicima i civilima, uključujući ritualno odsjecanje glave. Dakle, sve ovo što danas gledamo na području Izraela smo mogli vidjeti u Bosni i Hercegovini početkom 90. godina. Nažalost, to je ostalo nekako potpuno izvan fokusa, pa i hrvatske javnosti.